požuda svi se naježe od crkvenih seksualnih skandala u Španjolskoj, u Irskoj. Tu i tamo se čuje po Hrvatskoj, odnosno u Hercegovini, Harvey Weinstein, hollywoodska klika, pokret glumica koji sada izlaze u javnost i kažu da što se od njih tražilo. I nama i svima bude grozno zbog toga i gadi se. Međutim, požuda već počinje u maloj dobi. I gdje se pojavi požuda tam se smanjuje stidljivost skromnost transparentnost čovjek zaražen požudom postaje dvoličan zatvara se skriva se prilagođava se glumi neurotizira se postaje razdražljiv arogantan i tako dalje dakle požuda je antiljubav da budemo već do kraja otvoreni ljubav kao ideal je najbolje opisana u Isusovoj uputi etalonska ljubav, dati život za bližnjega. Požudnik nikad neće dati život za, za druge, jer u tome nema ljubavi. Požuda ona je vrhunac sebičnjaštva jer to je iskorištavanje drugog kao seksualnog objekta. Ljubav je nešto drugo. Da, u partnerstvu ima i jednog i drugog. U obitelji među supruzima ima i ljubavi, ima i požude. но із пракси, із нашої богомильської, то більше генераційської пракси можемо посвідчити, да, чим менше пожуде у браку, тим більше любові. Чим менше односа сексуального, тим вечі, вечі поштування, слуха, допомагання між супружницями.